Dobar dan. Danas se u virtualnom stolu HNS-a bavimo BDP-om, odnosno svime onime što proizvedemo u Hrvatskoj u godinu dana. Vratimo se malo u prošlost. 99. je godina, HDZ je 10 godina na vlasti i ta godina završava sa rastom BDP-a od minus 0,9%, dakle sa padom BDP-a. 2000. godine dolazi nova vlada u kojoj HNS ima vrlo važnu ulogu i samo u toj jednoj godini BDP je rastao punih 3%. 2001. taj rast je iznosio 3,8%, 2002. fenomenalnih 5,4%, da bi se 2003. stabilizirao na izvrsnih 5% rasta. Nažalost, te godine opet dolazi do promjene vlasti, vraća se HDZ, nastavlja sa svojom starom gospodarskom politikom i 2009. godinu Hrvatska je završila na nevjerojatnih minus 5,8% rasta, odnosno padom BDP-a od 5,8%. Na sreću, Hrvatsku opet očekuje promjena. Hrvatska će dobiti novu vladu u kojoj će i HNS imati važnu ulogu i BDP će ponovno rasti kao i u vrijeme kad smo prošli put sudjelovali u vladi.